zakon o izmjenama i jednoj dopuni. Pa ćemo najprije prokomentirati jednu dopunu. Znači, članak 2 zakona kaže, članak 36 iza stavka 1 dodaje se novi stavak 2 koji glasi. Pravo na novčanu egzistencijalnu naknadu može ostvariti supružnik umrlog razvojačenog branitelja do navršenih 57 godina života, ukoliko ima prebivalište na teritoriju županije Zapadno-Hercegovačke, ukoliko ostvaruje mjesečne novčane prihode u iznosu manje od 50% od minimalne mirovine isplaćene u Federaciji Bosne i Hercegovine za mjesec prosinca prethodne godine i ako je umrli pripadnik oružanih snaga bio najmanje 12 mjeseci. Znači, ovdje nema one barijere kada pitaju zavod za zapošljavanje, nema te barijere, a mislim u srijedu, ponedjeljak sad, prije dva dana, sa zastupničkog doma skinuta su tri zakona i zakon o razvojačenim braniteljima koji je regulirao ovo pravo. Znači, iznad 57 godina sve supružnike umrlih razvojačenih branitelja preuzet će federacija na svoj teret, također i federacija će preuzeti sve razvojačene obitelji, supružnike umrlih razvojačenih za područje povratnika u entitet Republika Srpska i distrikt Brčko, tako da će to biti regulirano federalnim propisom. Ovdje kad se spominje navršeni 50 godina, ovo se odnosi na živog supružnika, bez obzira koliko je branitelj imao u trenutku smrti, tako da znači ovo pravo ostvari. Pravo na sređivanje ne treba regulirati jer sad svi imaju pravo, znači nitko od supružnika umrlih razvojačenih branitelja neće ostati bez prava pod ovim uvjetima. Onaj ko nije u radnom odnosu, onaj ko nema ostvaren za mirovinu, znači može imati invalidninu do 60% i može imati egzistencijalnu naknadu na način kako je to regulirano ostalim člancima zakona. Znači 5 maraka po provedenom mjesecu u Domovinskom ratu. Kad je u pitanju su izmjene, imamo jednu izmjenu u članku 1, radi se o smrti neželjenih ratnih vojnih invalida. Federacija je preuzela ovo na sebe da će isplaćivati troškove pogreba, tako da ne bi se tuklo. Znači nije potrebno imati na županijskoj razini kad federacija to isplaćuje. I još jedna izmjena, to je članak 3, a radi se o izvješću koje se sačinjava prema vladi o utrošku sredstava i odnosi o visini koeficijenta, da se ne radi više kvartalno i da se radi polugodišnje. Ja sam vam toliko, ako ima netko nekih pitanja, na raspolaganju stoji. Hvala. Ja bih samo zahvalila gospodinu ministru Begiću, jer je ovo ujedno bila i moja inicijativa od 13.12.2021. I evo, hvala vam evo što je u tako brzo roku riješeno to pitanje. Hvala. Sve želim vam sutra. Ja opet neću zapaljivati ministru ništa. Ja, ali jedno sam nešto sam primijetio. Jedini ministar koji ne šalje pomoćnike svoje da izlažu je ministar Begić sad do imanje ministarstva, jer on to zna sam, ovi drugi svi pomoćnike neke šalje ovdje da im izvještavaju ovi to što je podnega pohva mislina. Znači ima to glavi. Normalno da će i klub HDZ 1990 ovo podržat. Bili kad smo mi donosili ovaj glavni zakon, znate koji su napade ovdje na nas bili, posebno evo, ajmo reći čak i na mene osobno, onaj jedne udruge, da sam ne spominjem, a isti je taj zakon kada je donošen u HNŽ-u, niko se spomenuo, ništa nije, niti niko proći do ovo. Isti zakon donosi koji mi nakon godinu, pola skoro godinu dana nakon nas. Niko ništa, onda je jedino zakon donosi, kao što ne ima branitelja Hrvatske, ali ovdje nemaju drugi, ova udruga samo djeluje je kod nas ovdje. Onaj, ja sam tada bio realan i sam shvatio, pričao sam s ministrom, znači ja bih volio da imaju svi 157 godina, da imamo financije, da platimo sve. Evo ja ću i dalje, ako Bog da, proračun ćemo raditi rebalanse, malo za malo prizadao ministra financija, ićemo u plusu, ako Bog da do 120 miliona, onaj, pa će biti, pa ćemo rebalans tražiti povećanje za poljoprivredu opet za branitelje.
iću medije s time, kad bude, bit će malo bog rebalans i da spustimo na 53 godine, da pomalo uvučemo, znači sad već 67. godište je upalo, tu je skoro, evo, ja sam što, već mene prešao, moj generacija. Onaj, da ubacimo nešto do 69. i tu je to umalo još, eto, stigu se svi branitelji, do 73. četko, već ovi manje posle, evo. Onaj, i to, taj će imati amandman, ali možda bi ga čak i sada, da sam svjestan da sad vjerojatno nema u proračunu, nije predviđeno toliko novaca, znači da spustimo na 53 godine, nije to toliko sredstava, a tim, i nema tu puno toliko ljudi, jer ima neko primanje, ima mirovina, nije, ne ide to toliko po meni, puno ljudi u to ne upada, ali njima dobro dođe. Ja znam osobno neke ljude kojima puno znači, koji su bili 50 mjeseci, tih 250 maraka, kad gledamo šta je 250 maraka, ništa, ali koji nemanja mu je puno. Samo toliko, hvala. Zahvaljujem zastupniče Kupnije, da li se možda još neko javiti za raspravu? Koliko vidi nije...